Francuska je revolucija zapravo počela u lipnju 1789. kada su se državni staleži, koje je pod pritiskom sazvao kralj Louis XVI, proglasili Narodnom ustavotvornom skupštinom. Time je srušen stari apsolutistički režim sa svim svojim klasnim privilegijama. Predstavnici ojačalog građanstva brzo su uklonili s vlasti dva privilegirana staleža, plemstvo i svećenstvo. Sve to nije prošlo bez dramatičnih događaja. Oružje, treba nam oružje, čulo se u srpnju diljem uzbuđenog Pariza. Na vijest da kralj okuplja vojsko oko Versaja, naoružana je masa 14. srpnja krenula prema Bastilji, zloglasnoj tamnici u predgrađu Saint-Antoine. Tu su 2 stoljeća gubili glave protivnici kraljevskog apsolutizma. Izaslanstvo pariške općine pozvalo je guvernera Delona da povuče topove sa zidina, što je on i učinio. Čak je izaslanstvo ljubazno zadržao na ručku. No Bastilja je bila simbol kraljeva samovlašća i tiranije. Masa je svijeta sjekirama razbila vrata i začas osvojila golemu utvrdu. Zanimljivo je da su pobunjenici u tamnici našli samo 7 zatočenika, 2 luđaka, 1 razvratnika i 4 krivotvoritelja. To ih međutim nije smetalo da Delonu odsjeku glavu i nataknu je na kolac. Pobijeni su i malobrojni branitelji. Uskoro je Bastilja nestala kao da je nikada nije bila. Bijesna masa srušila ju je do temelja. Povijesni je kuriozitet da je naivni Louis XVI tog dramatičnog dana zapisao u dnevnik. Utorak, 14. srpnja, ništa važno. Pad Bastilje pokrenuo je val novih burnih događaja. Narod je shvatio vlastitu moć, a njegovi vođe u skupštini proveli revolucionarne reforme kojima je srušen preživjeli feudalni sustav. Sljedećih godina revolucija je prošla mnoge krvave grčave, no njezina je osnovna poruka o slobodi i jednakosti građana označila povijesnu prekretnicu u europskim i svjetskim razmjerima. Dan pada Bastilje 14. srpnja slavi se kao najveći francuski praznik. Na mjestu nekadašnje tamnice u naše je vrijeme podignuta velebna operna palača istoga imena.